zapravo smatra da su ljudi ove zemlje budale. Jer je nazvao sve prosvjednike koji su tamo bili pro-putinovskim prosvjednicima. E sad vi meni recite da li postoji jedan novinar ili novinarka u ovoj sobi koji je tamo bio, koji smatra da su ti ljudi bili tamo jer podržavaju Putina. Znači, to je toliko podcjenjivački da to stvara brutalno veliku frustraciju u ovom društvu, jer mnogi ljudi koji nisu bili na Markovom trgu su podržavali te prosvjede. Jer nisu mogli vjerovat da se ide tako agresivno na institucije ove zemlje, da stavljate osobu koja laže u Saboru, koju dojavljuje informacije iz istraga, koji je sudac Županijskog suda, stavljate tu osobu da bude na čelu najbitnije institucije koja se bori protiv organiziranog kriminala i korupcije u ovoj zemlji. Znači, ko što mu tad ne vjeruju, vjeruju da mu ne vjeruju za mnoge druge stvari. Isto tako, recimo, u Zagrebu, gdje mi obnovimo 8 cjelovito obnovljenih javnih zgrada, a država jednu ili ni jednu, pa se to kaže da je to zahvaljujući HDZ-u, jer je EU novac za koji su poslali prijavu administrativnu u Brisel iz Fonda solidarnosti koji služi za takve stvari, to je njihovo postignuće. Znači, ne mi koji smo obnovili zaštićene spomenike kulture pojedinačno, koji smo imali škole kojima su radovi bili prekinuti od strane Ministarstva kulture, by the way, jer se nisu poštivali konzervatorski uvjeti i dozvole. Takvo stanje smo mi naslijedili i uspjeli smo završiti 8 cjelovitih obnova. Preko 200 projekata obnove u Zagrebu mi smo uspjeli završiti preko 170. I sad se to kaže, to je njihovo postignuće. Kao da na EU novcu piše HDZ. Pa ja mislim da građani Zagreba nisu blesavi oko toga. Uostalom, ako je to tako lako, zašto sljedeći tjedan, kad je četvrta godišnjica potresa, je ta ista vlada, imajući novac iz državnog proračuna i iz gradskog proračuna, jer i grad sufinancira obnovu privatnih zgrada, zašto ta ista vlada u 4 godine ne može napraviti, izgraditi par zamjenskih kuća u gradu Zagrebu? 4 godine nakon potresa. A mi možemo obnoviti zaštićene spomenike kulture, škole itd. Kako je to moguće? Znači, na takve izjave ljudi su frustrirani i to stvara ovakvu energiju koja se preljeva i na ovaj način. I ja vjerujem, potpuno sam uvjeren da će izlaznost na ovim izborima biti rekordna, a da to znači samo da će HDZ nestati s vlasti.